Danas malo teorije, teoretsko znanje, da vidimo šta piše u knjigama o pčelarstvu. Imam jednu knjigu ovdje ispred sebe, negdje sam je nabavio polovnu. Od 85. godine je, 8 je autora, nakladni Zavod znanje Zagreb 85. Stručni priručnici Pčelarskog saveza SR Hrvatske. To je neki uvod da ja nisam izmislio ovo što sad budem govorio, da je to iz te knjige 95% najmanje. Pa da krenemo, na primjer, danas sa tri neke teme koje su ovdje napisane, ima i bezbroj, jer ova knjiga ima preko 600 stranica. Jedna od tema, prvo ćemo krenuti od moljaca. Kako se čuva sače od moljaca? Pa kaže ovdje ovako: nastankom toplih proljetnih dana nastane i množenje voštanog moljca u rezervnom saču. Zato pčelar mora takvo sače, koje je u nastavcima ili u posebnim ormarima, zasumporiti. Budući da je sumporni plin teži od zraka, sumporit ćemo iznad okvira. Sumporenje ćemo ponoviti nakon 10 dana. Eto, ja da kažem kako sam ja sumporio. Sumporio sam 2 puta, 3 možda u toku zime. Košnice su bile iza kuće na polju. Imale su promahu gore i dole. Ali je to bilo nedovoljno, to što sam ja radio. Mislim da sam 3 puta uradio taj sumpor. To znači da sam jednom mjesečno ili mjesec i po sumporio. To što je baš bilo ono što kaže nedovoljno. Jer evo ovdje kaže nakon 10 dana. Nisam ovo pročitao, tako da nisam znao. A uzeo sam savjet od jednog starog pčelara koji mi je to savjetovao. I onda je bila bruka i sramota, to je išarano, sve bilo od moljaca, da Bog sačuva, ima tamo jedan moj video u vezi toga. Kako se čisti okvirovi i sanduci od moljaca. To je bio neki tako naslov sličan. E dalje šta kaže? Kad se unište i posljednje ličinke nastale iz zaleženih moljčevih jaja, može se ispod okvira staviti na papir žlica globola, jer njegov miris odbija moljce. Budući da globol hlapi, mora se stavljanje ponoviti. Isto kao i ovaj sumpor, tako i ovo globol. Znači, mora se ponavljati, ne možeš ti sad jednom staviti to i reći ja sam riješio mojim košnicama i ramovima, neće ništa biti. Eto, vidite da može biti. A imam još jedan savjet uvijek toga, koji nisam našao u knjigama, već od pčelara, da kada hoćemo da ostavimo tako ramove sa satnim ostavama ili sa sačem izrađenim, ostavimo 24 sata ili 48 u škrinju, tako da se zaledi, i ako je tamo bilo nekog moljca ili larve moljca, ono će da ugine. I onda to ostavimo negdje vani ili u prozračnoj prostoriji gdje zrak dolazi svjež, a da ima šupljinu i gore i dole, tako da zrak prolazi kroz te sanduke, da nema, znači, poklopca dole i gore, da ono diši, i tada neće biti moljaca, u tome ne treba nikakav sumpor. Sanduk na sanduk i gore ostaviš klipicu da diši, i onda možeš staviti neki poklopac, ali je dovoljno da struji zrak kroz sanduk i ramove. I to je nekakav rezultat. Ali eto, opet, najbolje je da stoji uz pčele, ako može, ako imate, što kaže, dovoljno hrane i ako su jaka društva, to bi bilo najbolje. Idemo dalje. Ima ovdje jedna zanimljiva tema, nekima se neće svidjeti, to jest mnogima. Rezanje krila maticama. Zašto i kako, evo sad ću da vam pročitam. Znam ja to i objasniti, ali neću da govorim svojim riječima.
da vidimo šta ovaj kaže iz ove knjige. Iako rezanje krila nije općenita praksa, ipak se preporučuje vještim pčelarima. Rezanju je svrha da se spriječi gubitak kroja, što se često događa na vanjskim pčelinjacima. Osim toga, znatno olakšava rad kad se prihvaća roj. Prilikom rojenja ovakva matica ne može odletjeti daleko od košnice i obično padne odmah ispred nje. Ako je pčele ne nađu, roj se vrati u košnicu i kasnije izroji sa mladom maticom. U tom međuvremenu može i pčelar doći i spriječiti gubitak roja. Cvatnja voća. Najpodesnije je vrijeme da se maticama prirežu krila. U to doba pčele se još nisu toliko namnožile da bi traženje matice bilo otežano. A osim toga, pčele su osobito zauzete radom, pa matici obraćaju manje pažnje. Matica se sa dva prsta desne ruke uhvati za prsni dio, zatim se prihvati u lijevu ruku tako da kažiprst dođe ispod prsa, a palac iznad njezine glave i leđa. Tada se desnom slobodnom rukom oštrim škaricama odreže polovina krila i matica spusti među okvire. Neki pčelari običavaju prikratiti samo jedno krilo i to samo nešto više od polovine. Time ujedno označuju i njezinu dob. Lijevo prikraćeno krilo znači da se izlegla u neparnoj godini, dok skraćeno desno da je iz parne godine. Eto sad, rekao sam da ovo mnogi ne žele da čuju, da se štete matice, priroda majka ne dozvoljava pačenje, ali eto, ja sam čuo od nekih starih pčelara da oni to rade, neki, ne samo, ne svi, neki, tako da ako on odvuče negdje pčele na planinu ili neka brda ili negdje gdje nije dostupno njemu da dolazi često, može biti rojeva koji će otići, a ovako neće otići ništa, tu će ga čekat i pregledom će moći utvrditi da je rojenje u toku, tako da spriječi to nekako. Eto, to je, sad imamo još jednu temu, nije velika, kao i ove sve ukratko, nema opširno pričat, da ne bilo dosadno, suzavanje prostora u proljeće. Kako da suzimo prostor u košnici, u proljeće. Mnogi pčelari, naročito amateri, prakticiraju rano u proljeće suzivanje prostora radi boljeg, lakšeg održavanja topline u košnici. Suzavanje prostora pogoduje jačem i bržem razvoju legla i jačanju zajednici. U nastavljačama se, ako su zimovale s medištem, u proljeće pčelinje gnijezdo s leglom maticom većinom radlica nalazi u gornjem nastavku medištu gdje je toplije i gdje se nalazi med. Donji nastavak, to je pravo plodište, ponekad je većinom prazno s eventualno više ili manje peluda u saču, što je slučaj kad su uzimljene zajednice osrednje jačine. Takvu košnicu suzujemo tako da se donji nastavak ukloni i nastavi tek onda kad je zajednica zaposjela cijeli gornji nastavak koji se sada nalazi na podnici. Ako je zajednica slaba, može se i to plodište suziti pregradnom daskom na onoliko satina koliko ih pčele zaposjedaju i postepeno proširivati koliko je potrebno. Tako se suzuju i pološke. Zimski materijal za izolaciju ne uklanja se, nego se naprotiv košnica još bolje utople, jer je najveća toplina baš sada potrebna. Američki pčelari ne suzuju prostor u proljeću, jer je to teško provesti u većem opsegu. Oni samo ostave obilne zalihe hrane još sa jeseni i košnice dobro izoliraju od nepovoljnih atmosferskih utjecaja. Eto kako radi naši, kako rade Amerikanci, američki pčelari. To je ukratko te tri teme, da se ima o čemu pričat, razmišljat, konstatovat kako ko radi, može komentarsat. Ovo je pročitano, dalo se ideja o čemu da
razmišlja pčelar u toku zime, da mu nije dosadno. I da oni iskusni mogu reći onima koji ne znaju, koji su početnici, kako najbolje da odrade taj posao, jer teorija je teorija, a praksa je praksa. Eto, toliko za danas. Sretno i medno.